Večeras je s nama predsjednik vlade, gospodin Andrej Plenković. Dobar vam večer. Dobar večer, hvala na pozivu. Gospodine Plenković, evo, 100 dana je za vama. U tih prvih 100 dana, osim onog našeg susreta u Saboru, što vam je bilo najteže? Ono je bilo najveći izazov bez ikakvih dilema. Malo se šalimo, znamo se dugo, bilo je evo, veselo i simpatično. Pa prije svega trebalo je u jako kratkom roku, sad gledam ne samo ovih 100 dana, nego i onih ranijih, skoro malo manje od 3 mjeseca koji su protekli unutar stranačkoj kampanji i kampanji za Hrvatski sabor, jedan vrlo visoki tempo aktivnosti, a naravno nakon dogovora i pobjede na izborima, prije svega dogovora s Mostom, formiranje vlade, program, vrlo česti odlasci pred Hrvatski sabor, intenzivan dijalog i sa javnošću i sa oporbom. Ono što je bilo najbitnije za mene je da smo utemeljili put rada ove vlade. A on je prije svega jedna politički stabilna parlamentarna većina, zemlja sa što manje podjela, usmjerenost prema gospodarskom rastu, vrlo jasna poruka i pravne sigurnosti i društvene solidarnosti. Te temeljne 4 poruke će biti okvir kroz koji ćemo provoditi većinu naših i zakonskih prijedloga i ostalih mjera. I na tome ću kao predsjednik vlade inzistirati. Na sjednici vlade ste danas rekli da ako je ovo medeni mjesec, možda je bolje ne ići u brak, ali, dakle, imali ste nekih priča, imali ste nekih tenzija, nekih situacija koje nisu bile baš jednostavne. Jedna od onih koja je obilježila tih prvih 100 dana je i INA. Zašto ste se odlučili na taj potez? Kako biste vi hrvatskim građanima, poreznim obveznicima objasnili moramo kupiti INA? Zašto? Pa mi smo neovisno arbitraži. Dakle, ovo što je došlo iz Ženeve u kontekstu arbitraže koju je Hrvatska pokrenula pred UNCITRAL-om je imalo svoj paralelni proces. Mi smo od početka rada vlade razmišljali na koji način razriješiti situaciju koju imamo sa INA-om, taj vrlo, ja bih rekao, i nekada i nesretan odnos između INA i MOL-a. Problemi koji su se kumulirali tijekom proteklih godina od onog prvog iskoraka prema privatizaciji 2003. 2009. arbitraža u Washingtonu, nakon toga UNCITRAL, odnosi koji nisu po mom sudu ni blizu onoga što bi trebali biti partnerski i vrlo konstruktivni za one koji su bitni. Ali ovo što vi govorite je povijest. Tako dakle, je. Dajete nam pregled stanja. Ja sam vas pitao zašto povući taj potez? Sad ću vam reći. Zato što smatram da Hrvatska država treba voditi računa o svojoj energetskoj sigurnosti, opskrbi energijom. INA je naša nacionalna kompanija. Koja je u jako lošem stanju. Koja može biti u boljem stanju nego što je, koja može biti vertikalno integrirana, koja treba imati svoja nalazišta i nafte i plina, koja može imati svoje rafinerije, koja može imati svoj maloprodajni lanac, koji ima preko 11.000 zaposlenih i koja je u hrvatskom gospodarstvu u najtežim trenucima, sjetimo se Domovinskog rata, odigrala ključnu ulogu, možemo reći, i opstanka države i gospodarstva u tom trenutku. Fosilna goriva će još jedno solidno vrijeme biti jako interesantna za sve ono čime se mi svi skupa bavimo. I u tom pogledu smatram da je ovakva odluka ispravna odluka, ne samo u nacionalnom interesu u smislu emocije ili u smislu nastojanja da se to pokaže jedan interes od strane vlade da velike kompanije budu u državnom vlasništvu, nego i glede energetske sigurnosti i konačnici i konkurentnosti i kompetitivnosti INA na regionalnom tržištu. Ali za koji god od modela koji se barem trenutno u javnosti vrte, za koji god da se odlučite, dakle, da li će to biti konzorci drugih naših javnih tvrtki, ANAF-a, HEP-a, ovoga, onoga, koji će otkupiti taj udio ili će se ići na IPO, pa ćemo možda uzeti novac od mirovinskih fondova, od građana, od drugih investitora. Ako taj novac bude iz Hrvatske, vi ste svjesni da ćete vi u jednom potezu od 2-3% hrvatskog BDP-a izručiti Mađarima? Ne, dakle, prije svega idemo pogledati zašto smo razmišljali, zašto razmišljamo o inicijalnoj javnoj ponudi HEP-a 25% minus jedna dionica kao najbolje opcije. Reći ću vam zašto. Dakle, takva vrst vrlo precizno definirane, parcijalne, segmentirane, ako hoćete, privatizacije je bila na dnevnom redu pretprošle vlade. Dakle, IPO HEP-a, to sam i pokazao u Saboru, se pripremao, radila na tome vlada SDP-a, čim je čelo bio tada Milanović, ministar Vrdoljak je bio ministar gospodarstva i oni su vrlo detaljno
uz stručni savjet vrlo respektabilnih partnera kao što je Morgan Stanley, kao što je Sberbank, kao što je Unicredit, ZABA, radili i plus pravni savjetnici radili na dokumentu koji je dobar za HEP. Ja sam čitao taj dokument, kad ga gledate pažljivo, argumentacija je vrlo, vrlo, vrlo interesantna i glede radnika, i glede funkcioniranja kompanije, i glede korporativnog upravljanja. Dakle, sve ono što možete navesti zašto je IPO dobar, pa čak i usporedba sa brojnim drugim energetskim kompanijama u zemljama Srednje i Istočne Europe koje su postizale bolje rezultate nakon što su išle u sličan oblik, možemo reći, parcijalne privatizacije. Dakle, svi ti argumenti su bili tu. Jedan kratak period, ako sam vas dobro shvatio, riješiti taj problem. Dakle, naći novac, sanirati INU i opet tražiti nekog strateškog partnera koji bi ušao u INU. Polako. Jesam li ja vas dobro shvatio? Je li to taj model? To sigurno niste mogli iz ovoga sada zaključiti. Ono što sam ja rekao i što govorim cijelo vrijeme, želim interes i utjecaj Hrvatske države u dvije ključne energetske kompanije. Jedna je u INI, jedan je u HEP-u. Dakle, ono što bi bilo 75% plus jedna dionica u smislu korporativnog upravljanja, država kao vlasnik tada ima i najveći upliv i najveći utjecaj i donosi onaj ključni strateški smjer kvalitetnog upravljanja tim dvijema kompanijama. To je intencija. U ovom trenutku HEP ima vrlo dobro poslovanje, ima dobit. Smatramo da je on u ovom trenutku najprimjereniji, najprikladniji način kako da ostvarimo ovaj drugi cilj. Ja u ovom trenutku ne želim spekulirati niti o cijeni, budući da riječ o INI, sada govorim o kompaniji čije dionice kotiraju na burzi. Postoje načini i metodologija kako se dolazi do izračuna vrijednosti kompanije i tko i kako pregovara o tome kako cijeli posao i cijelu transakciju izvršiti. Prema tome radimo pripreme, osnovali smo savjet, imamo stručne ljude koji će se time baviti, tražit ćemo savjet i onih koji se bave na međunarodnoj razini sa odgovarajućim referencama takvim poslovima kako bismo ga mogli realizirati na najbolji način u interesu Republike Hrvatske. Prije nego što krenemo na druge teme koje možda nisu baš toliko obilježile ovih 100 dana, još samo jedna kratka priča iz tih 100 dana. Zašto tako grčevito branite ministra Barišića? Dakle, vi cijelo vrijeme govorite da je pitanje samo o jednoj fusnoti. Međutim, sigurno ste vidjeli onu analizu našeg profesora, znanstvenika Ivana Đikića, koji je pobrojao 9 stvari koje su vidljive, dakle, da je plagijat. Jedna od najnotornijih je da je gospodin Barišić preuzeo Wikipediju čak pogrešno i pogrešno u svom radu pisao gospodina Fukuyamu, dakle nije ga napisao kao Fukuyamu, nego kao Fukajamu. Zar je zaista tako važno da on ostane vama osobno? Nije li grozna poruka da nam je ministar znanosti plagijator? Nije on plagijator, dakle, mislim da tu trebamo se vratiti na početak. Dakle, ukoliko ćete cijeli integritet, cijelu znanstvenu karijeru, cijeli politički angažman profesora Barišića svesti na jedan članak, jednu fusnotu, jednu izostalu referencu u jednoj fusnoti preglednoga članka i zbog toga imati ovoliku aferu, a radi se o tekstu koji je napisan 2008. kojeg je on sam korigirao 2009. prije nego što je bilo tko pokrenuo bilo kakav postupak pred bilo kojim etičkim povjerenstvom, prije svega sveučilištima, da su sveučilište u Splitu, sveučilište u Zagrebu reagirale u prilog ministru Barišiću, da se cijela tema izvukla na površinu tek kad je on postao ministar, da su se aktivirali određeni ljudi, da baš sada, u ovom trenutku, takvom silinom, se cijela javnost bavi jednim članom. Pa ja ne vidim, da je samo ministar Barišić, njegov pregledni članak u Sintezis filozofika i njegova fusnota iz ostala referenca toliko bitna. Mislim da je cilj puno ozbiljniji i puno drukčiji, a to je stabilnost vlade. Ja sam formirao stabilnu vladu zajedno sa Mostom, s našim partnerima. Ta vlada će takva i ostati. Danas smo se na sjednici vlade očitovali u ovom slučaju i ponavljam, de minimis non curat pretor. Malo podsjećate na premijera Milanovića bivšeg. Možda zato što smo isti studij studirali. Dobro. Dakle, kao što smo rekli, idemo dalje. Vratili ste se iz Jeruzalema nedavno. Potpisali ste se tamo, napisali ste jedan dosta dirljiv komad teksta o holokaustu, ne ponovilo se nikad više. U isto vrijeme u Jasenovcu imate ploču za dom spremni i još ništa niste napravili po tom pitanju. Jeste li se osjećali licemjerno u tom trenutku?
Ne, ja sam kao predsjednik Vlade Republike Hrvatske pozvan u Izrael od strane premijera Netanjahua. Imao sam izvrsne susrete i s njim, i sa izraelskim predsjednikom, i sa čelnicom opozicije, i sa drugim sugovornicima. Niti u jednom trenutku sa bilo kim od izraelskih sugovornika ova tema o kojoj vi govorite nije bila niti predmet razgovora, niti je bila na dnevnom redu. Ali koordinacija židovskih ostali općina u Hrvatskoj neće doći na službeno obilježavanje kao i ostali. Upravo zato što očito im ovo smeta, nečinjenje vlade u ovoj situaciji. Kao i ostali čelnici koji posjećuju Izrael, bio sam u Yad Vashemu, muzeju holokausta, evo neposredno uoči dana sjećanja na najveći genocid koji se dogodio u 20. stoljeću i izrazio svoje poštovanje i svoje zgražanje nad projektom koji je bio zaista zastrašujući. Moj stav i stav ove vlade glede antisemitizma, glede svega onoga negativnoga što se zbilo u vrijeme ustaškog režima između 1941. i 1945. je vrlo jasan i vrlo ga jasno i decidirano osuđujem. Ono što mi radimo u ovom trenutku, a evo, referirat ću se, ali evo, povući ću paralelu. Mislim da javnost tu treba raditi distinkciju. Dakle, stalno se povlači paralela iz 2004. sa spomenicima koji su bili podignuti Francetiću i Budaku, na kojima nije bilo natpisa sa ovim pozdravom. Ovdje je riječ o ploči koja je postavljena braniteljima, dragovoljcima HOS-a, koji su poginuli u Domovinskom ratu, braneći Hrvatsku od velikosrpske agresije Miloševićevog projekta. Dakle, ovo nije ploča koja je data u spomen nekome u kontekstu Drugog svjetskog rata i ustaškog režima. To je nešto sasvim drugo i sasvim različito. Upravo zbog toga želim kao predsjednik vlade, koji je pravnik, djelovati na zakonit način. Dakle, ta ista udruga registrirana, neke su registrirane krajem 90-ih, neke početkom 2000-ih, praktički nema političke opcije ili vlade koja na nekoj razini državne uprave nije pozitivno sankcionirala registriranje tih udruga sa tim pečatim i sa tim pozdravom. Ono što želim je da formirajući povjerenstvo na kojem zaista moji suradnici temeljito rade, okupiti što širi krug ljudi, stručnjaka, koji bi ga sagledali taj problem i sa pravnog aspekta, povijesnog aspekta, političkog aspekta, došli u situaciju da iznjedrimo dokumente koji bi u Hrvatskoj 2017. mislim da smo to sada zreli. Rješili te probleme za ovdje? Da, mislim da se moramo odrediti na jedan način koji više ne generira podjele u društvu. Moja osnovna teza u lipnju ove godine je bila da moramo smanjiti tenzije i podjelu u društvu koja je bila praktički u zraku ste mogli osjećati. Ovakve teme generiraju te podjele. Vrijeme je, a tako sam doživio onaj zaključak i odbora u Hrvatskom saboru, da ih pokušamo dogovoriti, odrediti se prema njima i ja se nadam zatvoriti. Kako biste u ovom trenutku opisali odnos sa predsjednicom Republike? Jeste li zaista znali za njen put u SAD i jeste li znali da će se taj put, odnosno njen vlastiti opis tog puta, gdje je bila, što je radila, zašto, stupanj službenosti tog puta, jeste li očekivali da će se to toliko puta promijeniti u tijeku zadnjih tjedan, dva dana? Ja sam znao da predsjednica namjerava ići u Sjedinjene Američke Države, čuli smo se i nakon toga, izvijestila me o svojim susretima, o svojim aktivnostima, ostalo me, vi ste pročitali službenu bilješku koja je to osvanula na portalima. U kojem je stadiju istraga? To zna kolega Stier, ja sam razgovarao s njim neposredno nakon što smo vidjeli da je bilješka objavljena na portalima, da se pokuša vidjeti kako to da dokumenti koje producira Hrvatsko veleposlanstvo završu u javnosti, nema tu neke dramatične tajne. Možda neko iz ureda predsjednice namjerno pustio tu bilješku vani, kako bi ispalo da je ona tamo zaista radila dobar posao i kako bi otklonila bilo kakve sumnje koje su se nadvile nad tajnim putem. Ja neću prejudicirati rezultate istrage. Vjerujem da oni koji su za to zaduženi mogu naći pravi razlog zašto je ta bilješka završila u medijima. Ono što je po mom sudu bitno, a to je da je predsjednica Republike tijekom svog boravka u SAD-u po mom dubokom uvjerenju željela obaviti kontakte i razgovore koje mogu biti korisni za Republiku Hrvatsku, a u svjetlu tada tranzicije, a evo u oči nastupanja nove Trumpove administracije. Gospodine Plenkoviću, najljepša vam hvala na ovom razgovoru. Hvala vama.